Kao što vidite, reformisti podržavaju primarno IDS i PGS u osnovnoj jedinici, a ono što je za nas možda ovdje važnije, mi smo nositelji u sedmoj jedinici, zajedno sa PGS-om i IDS-om i Unijom Kvarnera i Strankom hrvatskih umirovljenika. To se nesumnjivo i potpuno jasno, time nesumnjivo i potpuno jasno šaljimo poruku jednog lijevog liberalnog bloka. Taj blok je od prvog dana u svim komunikacijama koje smo imali sa strankama Rijeke pravde u cjelini očitovao a nikako i ni na kakav način sa HDZ-om, b spremni smo za promjene, hoćemo promjene i sudjelovat ćemo u vladi lijevog centra. Ovdje su jasno izrečeni graničnici, rekao ih je predsjednik IDS-a. Ideološki je njima neprihvatljivo potpuno suradnja, viđenje, zajednički nastup u vladi, ako su tu i stranke desno od centra, a taj imperativ pobjede će definirati, pobjede promjene, će definirati naravno i podršku toj vladi koju očekujemo da će zamijeniti vladu HDZ-a i njihovih partnera. Evo. A tko su vaši izvolite ljudi u toj sedmoj izbornoj jedinici? Šta su naše baze? Ne? Naše baze su, kao što znate, Banija, primarno. Mi imamo jake organizacije, posebno na Pagu, jer smo imali nekoliko puta gradonačelnika, imamo u Fužinama bivšu načelnicu, nije sad, ali je bila, i u nekoliko drugih točaka, Kastav, recimo je vrlo jak reformistički. Dakle, to je razlog da smo mi ovdje, vrijednosti dijelimo iste, liberalne, lijevog liberalnog centra, i imamo naravno kvalitetne ljude koji mogu doprinijeti, naravno posebno PGS i o tome nema spora, jer taj prostor je njihov prirodni prostor. Pa vam. Kako vi vidite ove točke koje je iznio Zoran Milanović u idućoj vladi, ako bi on sastavio, ne znam, primjerice ekstra porezi novi na ekstra eurobit? O tome nema nikakve dvojbe. Hrvatskoj su nužni porezi na ekstra profit i oni do ovog trenutka nisu bili dovoljni kad govorimo o bankama. On je govorio o bankama, to ste vidjeli i vidjeli ste i trgovačkim lancima, ovdje su naglašene banke prisutne i vidjeli ste rezultatu od ove godine. Ne trebamo tome dodati ni jednu riječ. Sve te banke su u stranom vlasništvu i taj ekstra profit ne ostaje u ovom zemlji. Nemam ništa tome za dodati što je rekao. Hvala.